Pozdrav svima, Gogi ovdje, idemo dalje s Gogijevim duhovnim učenjima, Krobran duhovnim učenjima, učenjima uma ratnika. Danas ću vam pričati o hodu do srca čistoga. To je jedan članak koji sam napisao nekad davno prošle godine, ali sad ćemo ga pretvoriti u video. Da bi došli do srca čistoga treba vam 8 minuta. 8 minuta toliko od prilike traje čitanje ovog članka, a vidjet ćemo koliko traje video. Video traje možda malo kraće ili duže, nemam pojma, jer prvi put snimamo. Hod do čistog srca, varijanta broj 1. Okreni se svojim korijenima, ispravnosti života, svojoj obitelji, svojoj zemlji, svojoj vjeri i upitaj se, kaj ja želim za svoje? To svoje uključuje sve tvoje, od tvoje djece, tvog rada, tvoje zemlje. Je li želim divnu svjetsku i europsku demokraciju koja donosi demonsko zlo i propast i koja će nam kako izgleda donijeti još jedan novi rat u Europi? Ili želim čisto srce, snažne ruke, ratnički duh, zdravu djecu, zdravu ispravnu Hrvatsku? Nema toga bez tebe takvoga, bez tvoje obitelji takve, bez tvoje djece takve, bez tvojih prijatelja takvih, čistog srca ljudi tvojih. Pitaj se kaj ti želiš za sebe. Jedan jednostavan put obraćenja je da prestaneš sa bogohuljenjem i da svaki dan govoriš srce čist, hvala, Hrvatska, uspjeh, pobjeda i to barem 200-300 puta i promatraj promjene u sebi i oko sebe. Srce čist, hvala, Hrvatska, uspjeh, pobjeda i to barem 200-300 puta i onda gledaj promjene u sebi i oko sebe. To je Krobran način i tako to rade Krobran ratnici. I to je način koji 100% djeluje i odgoni sve demone i sve zlo. Svaki dan 100 puta ponavljaj, uspjeću, ja mogu, ja hoću, uspjeću, uspio sam. To je Krobran način koji 100% djeluje. Svaki dan 100 puta ponavljaj, uspjeću, ja mogu, ja hoću, uspjeću, uspio sam. To je Krobran način koji 100% djeluje. Svaki dan reci hvala zato jer si živ i čistim srcem upri još jače u pobjedu protiv svega lošega. Načina uvijek ima, nema predaje, znaj da nisi sam u svojoj nevolji. Traži pomoć i čim možeš daj pomoć. To je način hrvatskih nepobjedivih ratnika, to je Krobran način. Na čemu hvala i na kome hvala? Hvala na svemu, na nebu, na zraku, šumi, moru, rijeci, potoku, jezerima, livadama, poljima, miru, vode iz pipe. Hvala na travi, pticama, kokoškama, pajcekima, kravama, mlijeku, mami, tati, baki, djedu, prijateljima, na tvojim ljudima, na tvojoj kućici, na tvom stanu, na autu koji se nije pokvaril, na prekrasnom mužu, prekrasnom dečku, prekrasnoj ženi, curi. Hvala na zdravoj djeci, hvala na zdravoj obitelji, hvala na životu, na kruhu, na znanju, na uvidima, na tome što postojiš, na tome kaj postojiš, na tome kaj drugi postoje. Hvala, hvala, hvala. Kome hvala? Kome god ti želiš, sve vrijedi, sve je energija, sve je božansko, sve je Bog, sve je jedno, sve je ništa. Ako želiš vjerovati u ništa, kaži tome ništa, hvala. Sve je ništa, ne postoji, sve je Bog. Kako god ti želiš, reci hvala. Na kraju krajeva, sve su to putevi koji vode ka istom cilju, spoznaje samo kroz različite interpretacije ljudskog mozga i ljudskog neznanja. Kaj god vjerovao ili ne vjerovao, tvoje iskreno srčano hvala je dovoljno. Ali ono mora biti svaki dan iskreno, bez prenemaganja, bez glumatanja, bez pretvaranja. Hvala sa iskrenom dobrotom u srcu. Sa iskrenom dobrotom u srcu. Tako se zahvaljuje. Oprosti svima. Oprosti svima koji su ti nanijeli zlo i srce, oprosti svima koji su ti nanijeli zlo i srce će ti se vratiti i bit ćeš slobodan. Dok god ne oprostiš, nema ti slobode od niti jednog prokletstva, čak ni od prokletstva društva i države. Nema slobode ako ti ne oprostiš sam sebi i svima drugima, a samim time nema niti uspjeha u tvojim nastojanjima. Sve je povezano i ne možeš iskreno reći hvala ako nisi oprostio. Ne možeš iskreno biti srce čist ako nisi oprostio. Oprost ne znači duranje i zanemarivanje nepravde. Oprost znači djelovanje bez mržnje. Učini kaj god treba da se zaštitiš, ali oprosti i ne mrzi. Djelovanje srca čistog iz zahvale i oprosta. Tako se to radi. To je Krobran način. To je hrvatski način. Možeš se tako boriti protiv zla i fizički ako treba, ali bez mržnje. Oprost ne znači odustajanje od borbe za pravdu i istinu, od hvatanja i kažnjavanja zločinaca. Sve se to može sa oprostom i bez mržnje. Oprost kreće od samog sebe. Prvo oprosti sebi, zatim i ostalima i djeluj. To je hod do čistog srca i broj 1. Hod do čistog srca broj 2. Pomogni svome, pomaži, surađuj, zajedno zarađuj, mudro uzdiži jedan drugoga, trećeg, četvrtog
Ne prevari svoga, ne zajebi svoga, nemoj jedva čekati da zajebeš svoga, nego jedva čekaj da pomogneš svoga u obitelji, u ulici, u gradu, u državi i u svijetu. Uzdiži, slavi uspjehe svojih ljudi jednako i stvaraj zvijezde od svojih ljudi. Budi skroman i ponizan, ali budi čvrst, budi ratnik i nemoj se predavati. Slobodno uzdiži sebe, ali uzdiži i druge, svoje druge. To je jedini ispravni put za vas i za Hrvatsku. To je krobran način. Pomogni svoga, a svi su tvoji i to je to. Svog Dalmatinca, svog Zagorca, svog Slavonca, svog Purgera, svog Istrijana, svog Gorana, svog Kvarnerana, svog Ličana, svog Dugarešćana, svog Pakračana, svog Hercegovca, svog čovjeka, svog, oprostite, kogod da sam zaboravio, svoga koje god, pomogni ih, to je hrvatski način, to je krobran način. Udružuj se u poslovne krugove, poslovna društva i družbe i pomaži jedan drugoga, privatne poslovne strukture i krugove, organizirajte poslovne krugove između vas i poslujte jedni s drugima ekskluzivno unutar tog kruga. Pomažite jedni drugima u poslovanju i nalaženju poslova, ti meni i ja tebi, i radi takve krugove poslovanja i ne varaj i tu, nego pošteno radi sa svojima posvuda i radi pošteno i plati svoje. I sve kaj treba i nema vam kraja. Stvaraj interesne poslovne krugove sa pravilima poslovanja i poslujte u tim krugovima između sebe i gurajte jedni druge. Jednostavno je to. To je pravi hrvatski način, to je krobran način. Nikad Hrvat na Hrvata, nego Hrvat Hrvatu brat i sestra. I tako dovijeka i nema nam kraja. Nikad Hrvat na Hrvata, nego Hrvat Hrvatu brat i sestra. I tako dovijeka i nema nam kraja. Znaj da hrvatska zastava i hrvatska domovina ne znači politiku, političare, stranke, državnu upravu i birokraciju i sve što svi pričaju negativno povezano sa time, nego to znači hrvatska domovina, hrvatska zastava, to znači ti, ja, mi, ljudi, obitelj, prijatelji, zemlja, naše rijeke, vode, planine, šume, to je naši gradovi, tvoja sela, tvoja kuća, tvoj stan, to je Hrvatska i to su Hrvati. Ove igre bez granica koje svakodnevno gledamo u politici i medijama su simbiotski igrokazi iz interesa koji nam uopće nisu bitni. Bez svih njih, zamisli da ih uopće nema i da ne postoje. Sad zamisli hoće nešto propasti ili ne. Mi ćemo i dalje biti mi, postojati i živjeti. Tako da ti svi negativni uopće nisu bitni, niti vrijedni da se njima uopće zamarate. To nije Hrvatska i njih potpuno umanjite i zanemarite. Hrvatska smo mi, vi, dobri ljudi. Nikad ovako, ja sam vrijedniji od vas drugih. Ne možemo biti svi isti, jednaki i jednako uspješni, ali svi smo jednako vrijedni, svi. Nisi ti kao uspješni vlasnik firme, direktor, političar iz vlade, veliki menadžer, premijer, predsjednik, ovo ili ono, ništa, ali baš ništa vrijedniji od radnika iz čistoće, šumarije, pilane, učitelja škole, niti od zatvorenika u zatvoru, niti od našeg beskućnika, niti od mene, totalno neuspješnog u poslu, ništa vrijedniji i to moraš shvatiti. Svi smo jednako vrijedni i ugrađuj to u svoje obitelji, širi dalje i tako se ponaša i tako se nosi. Ma ako god ti bio, tako se ponašaj. Svatko je vrijedan jednako, ma tko god on bio, svako je čovjek, svako je ljudsko biće. Samo dobrota, samo pomoć svojima, samo suradnja sa svojima, samo uspjeh, samo pozitivne misli i rješenja između nas i mi jedni s drugima. I evo ga, svima će biti bolje. Nemoj biti žrtva propagande. Pazi na to, danas se sve kaj ti se servira iz glavnih medija je laž, propaganda i nije tako, nego je svaka ta vijest nekakva finta, neka mučka, neka prevara, neka skrivena namjera iza svega toga i tako uvijek. To moraš znati i znati kako doći do istine. Jedan od načina saznanja istine je o tome tko ima koristi od toga što ti se servira, kuda ide novac, trag novca ako te baš zanimaju detalji, ko zarađuje na tome. Trag novca tih interesa, interesnih skupina. Saznanja o onima koji su za, onima koji su protiv, onima koji su između, a povezani svi zajedno. Saznanja o osobama koje se skrivaju iza toga. Tak se traži istina. Znači, sa dubljim uvidom, znači onima koji su za, onima koji su protiv, onima koji su između, onima koji su povezani, oni koji su neutralni, osobama koji se, i onda osobama koji se skrivaju iza guranja takvih informacija, da imamo te skupine za, protiv, između, ovako, onako, i koji su njihovi interesi, kud ide njihov novac. Tako ćeš doći do istine i njihovih ciljeva i značiš istinu. A to je jako bitno jer inače ćeš biti ovca u rukama koljača koji će te kad tad poslat na klanje. Sjeti se ovog, gdje god dođem, dobro dođem.
To znači da gdje god se pojaviš, pojavilo se dobro, dobrota i sve dobro i ništa loše. Nosi to u sebi stalno i zauvijek, širi na svoju obitelj i dalje u svijet. Meni to djeluje cijeli život. Čim poželiš nešto kritizirati, pregovarati drugim riječima, srat po ljudima, sjeti se ovog. Tko je bez grijeha neka baci prvi kamen, pa ajde da te vidim. I sjeti se ovoga, ne vadi trun iz oka bratovoga kad u svom imaš brvno. Sebe uredi, ne seri po drugima, ne mlati po svome, nego pročitaj, poslušaj ovaj video i ako treba 100 puta da shvatiš kaj i kako treba dalje i živjet ćeš sretno i veselo do kraja svijeta i svemira, zajedno sa mnom i sa svim našima. Srce čist, hvala, Hrvatska, uspjeh, pobjeda, uspjeću, ja mogu, ja hoću, uspjeću, uspio sam, opraštam. To je hod do srca čistoga broj 2. Hod do srca čistoga broj 3. Treći način je da se potpuno iskreno posvjetiš svojoj vjeri i vjerskoj zajednici i djelovanju u vjerskoj zajednici. Da iskreno ideš tim putem. I nema tu ništa loše. Tim putem su išli mnogi slavni ljudi čije si današnja Hrvatska zasluge pripisuje. Ruđer Bošković, biskup, vjernik, biskup, najveći hrvatski znanstvenik svog vremena. Faust Vrančić, biskup i izumitelj pa Dobrana Visičeg mosta i čega još. Ivan Česmički vitez od Srednje, svećenik, kraljevski savjetnik, ratnik, pjesnik, humanista. Sveti Jeronim, ne treba ga uopće puno predstavljati. Juraj Julije Klović, svećenik, najveći hrvatski slikar ikada. Fra Luka Ibrišimović, hrvatski fratar, ratnik i osloboditelj Požege od Turaka, ratnik. Marko Mesić, lički svećenik, ratnik, osloboditelj Like od Turaka. Biskup i vranski prior i hrvatski templar Ivan Paližana. I mnogi drugi kao sveti Nikola Tavelić, svećenik Andrija Kačić-Miočić. I tako možemo u nedogled sve vrhunski ljudi, vrhunski kršćani, vrhunski znanstvenici, vrhunski ratnici, vrhunski vođe, vrhunski duhovnici. Tu je također velik broj, nažalost, javnosti potpuno nepoznatih časnih sestara koje su kroz posljednjih 200 godina bile vrhunske hrvatske duhovne ratnice i mučenice, uz to velike humanitarne radnice, učiteljice, legendarne iscijeliteljice, umjetnice i duhovne vođe. Jedna od takvih vrhunskih časnih sestara i za ugledat se na nju bila je časna sestra Ljubica Bernardica Kovač, koja je svojim velikim znanjem u ljekovitom bilju i liječenjem putem pripravaka ljekovitim biljem spasila mnoge živote vjernika i nevjernika i onih koji nisu njezine vjere. Vrhunska časna sestra također je bila i Darija Pija Herman, koja djeluje, odnosno također jer je živa, koja djeluje u Križevcima. Vrhunske su naše časne sestre koje djeluju u Kalkuti, nastavljajući puteve Marije Terezije, u Africi, u raznim misijama gdje je život stalno u opasnosti i hrabrije su od svih vas koji ste doma u Hrvatskoj i nas koji smo ko zna gdje. I siguran sam da ih ima još mnogo i da im vi znate imena i djela bolje nego ja. Možemo se svi ugledati na njih i njihova djela, i muškarci i žene jednako. Mnogi od tih sestara su bile i jesu hrabrije od većine nas današnjih muškaraca. Prouči djela gospodina i hrvatskog genija svećenika Tomislava Ivančića ili fra Smiljana Kožula ili župnika Marijana Jelnića, kardinala Alojzija Stepinca, Donka Čunka, biskupa Maksimilijana Vrhovca i Juraja Haulika, sve hrvatski velikani, biskupi, svećenici, vjernici. Najbliži od svih bit će vam hrvatski genij, svećenik, profesor, doktor Tomislav Ivančić. Proučite njegova djela. Vjera i vjerska zajednica, ako su iskrene i istinske, mogu vam pomoći da izliječite svoja srca od tvrdla i da izađete na pravi hrvatski put. Put poštovanja svega živoga i svih drugih. Naravno, bilo bi lijepo kad bi današnji naši biskupi, svećenici, časne bili isti takvi i stremili biti takvi i to javno iskazivati kaj više. Eto, imaju oni ovdje uzore. Vjera si ti, vjera je u tebi i ti ju moraš svaki dan upražnjavati. To je vjera. Takva vjera djeluje i čuda radi. I ako ćeš iskreno vjerovati bez egoističnog fantaziranja, takva vjera radi. Univerzalnih rješenja za sve ljudske probleme nema, ali za srca otvrdla obraćenje na srce čisto je jedino rješenje. Put spasa je sljedeći. Pokreni se, nađi svoja rješenja unutar svojih zajednica, unutar svojih obitelji, unutar svojih vjerskih zajednica, unutar nečeg dobroga, unutar svog srca. Zasigurno rješenje nije u nedjelovanju, nego u tvojoj akciji. Samo kreni i nikad ne odustaj. Slušaj pažljivo da srce oplemeniš
a razum prosvjetliš. I čitaj pažljivo da srce oplemeniš, a razum prosvjetliš. Molim vas vaš Gogi, za ovaj video dovoljno. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada ostajte mi živi, zdravi, mudri, pametni, sretni, dobri, prekrasni, lijepi, najljepši. Čuvajte jedni druge, pomažite jedni druge, gurajte jedni druge, volite jedni druge i sjeti se koga voliš, njega nikad ne povređuješ, ne ozljeđuješ i ne oštećuješ. Za ovaj video dovoljno. Gogi out, Krobran.